Halo. Pozdrav, Štit iz Bjelovara. Dobar dan, slušamo vas. Kaže se da Plenković je prekršio dogovor u vezi Milorada Pupovca, da će većina, odnosno Domovinskog pokreta, raskinuti sa HDZ-om. A sjetite se Ivana Penove koliko je puta ponavljao, koliko je puta javno sugerirao narodu kako je važno da više u vladi neće biti Milorada Pupovca i SDS. Evo sad vidite uspjeh od Domovinskog pokreta. Ja mislim da će ubrzo propasti koalicija HDZ i Domovinski pokret. Ono što sam ja puno puta govorio u ovoj emisiji. Sve što sam do sad govorio, potpuno sam bio u pravu. Domovinski pokret je zaslužio to što je doživio od HDZ-a. Izdvoje i birače svoje. Mogli ste vidjeti ovih zadnjih dana kakva je haranga se pokrenula medijska protiv Domovinskog pokreta, Radića, Penove, Dretara. Čuli smo jučer 23.5.2024. kako Domovinski pokret je zbog Pupovca kao prijetio HDZ-u raskid koalicije. Damir Biloglav, Domovinski pokret, je stavio saborski mandat na mirovanje. Ovo je teško vrijeme za Domovinski pokret koji se raspada na sve načine. U Domovinskom pokretu su se uvukli oportunisti, krtice, ljudi koji tamo ne bi trebali biti. Jedan od njih je i Stefan Bartulica koji je kažnjen sa 530 eura kazne od strane saborskog povjerenstva za sukob interesa. Bartulica kao saborski zastupnik Domovinskog pokreta zatajio je po 4. put u svojim mandatima svoje tvrtke koje ima. Ajde kažite mi kakva je to tvrtka Servimus D.O. Consulting D.O. Pa to nisu uopće hrvatski nazivi za tvrtke. Bartulica laže da je Hrvatska, tvrdi da je on za Hrvatsku. Zašto njegove tvrtke nose strane nazive? S druge strane je pitanje da li Bartuličine firme su bile umješane u uvoz strane radne snage. Nova vlast još nije ni krenula na početku, a cijeli cirkus se odvija oko imenovanja tajnika u ministarstvima vlade Republike Hrvatske. Sukob u samom vrhu Domovinskog pokreta vrije oko podjele fotelja. Domovinski pokret su bili su usta bila puna obećanja. Sad vidimo da ti obećanja neće biti ništa. Toliko se pričalo o obećanjima. A naivni su povjerovali da Milorad Pupovac više neće biti čovjek u vladi kod Plenkovića HDZ. Pupovac ostaje tamo gdje je i ovo je sigurno da Pupovac nije otpisan čovjek. Reću samo za vašu televiziju, svaka čast televiziji Z1, emisiji Demokracija, to je jedina televizija na kojoj se čuje istina. Pogledajte kvalitetu državne televizije HRT. Tamo nam puštaju strane neke glupe, trivialne emisije. Na HRT-u treba televizijsko vijeće maknuti, izabrati nove ljude. I možda staviti doista u državno vlasništvo, a ne u vlasništvo vlade. Dobro, a što se onda čudimo što Hrvatska zaostaje kad HRT skriva svu bijedu i siromaštvo hrvatskog naroda. Evo vidjeli smo ovih dana u Bjelovaru da je uhićen Neven dožupan i njegov šogor Željko Horvatinović. Hoću to kazati da je to stranka HNS. To je stranka koja je bila sa HDZ-om u prošlom sazivu Sabora u koaliciji od Ivana Vrdoljaka. A moram reći i da jučer je isto uhićena grupa Sedlić, ali mi nije jasno da je Sedlić HDZ. Pa stoga to se ipak nešto dešava kod nas u društvu. A
htio bih samo ovo na kraju reći, da ne zaborave da Markovićeva jama u Aražanu treba biti 25. u subotu 25. svibnja, da će biti se posjećivanje i da 22. lipnja ne zaboravi se da se ide u Jazovku. A moram između ostaloga reći i da je HDZ i Plenković bio u Bjelovaru 21. svibnja, to je bio utorak, i da ga je pratilo 6 ravno auta pod rotilkama. To nema ni američki predsjednik, nemojte me krivo shvatiti, nemojte misliti da se nekom rugam i da sam zle neke namjere i tak dalje, ali to je da oni dođu u Bjelovar predstavljati HDZ za Europarlament i da znači voze se u službenim kolima i da je prati državni službenici i tak dalje. Mislim, to nema nigdje na zapadu, nemojte me krivo shvatiti. Eto, pozdrav, Štit iz Bjelovara. Hvala vam, gospodine Branko, što ste nazvali. Lijepi pozdrav. Halo.